Okupili smo se danas ovdje kao i dosad nebrojeno broj puta da izrazimo svoje nezadovoljstvo zapravo sad već i ogorčenost nastavkom i razvojem situacije u negospodarenju s otpadom u gradu Zagrebu. Neposredni povod tome je današnja točka dnevnog reda Gradske skupštine grada Zagreba o kojem se odlučuje u proračunu za iduće vremensko razdoblje u kojem se i dalje planiraju trošiti sredstva građana na štetne projekte koje su do sad doživjeli nastavak kojem nema kraja. Upozoravamo gradonačelnika da ovo nije promjena koju su građani očekivali. Ovo nije samo pitanje Resnika koje podržava veliki broj mjesnih odbora, koje podržavaju građani, koje podržavaju druge udruge. Građani nisu glasali za ovo, traže zaokret u gospodarenju otpadom, traže sustav pravedni, traže nediskriminaciju građana i odustanak od štetnih projekata. I dalje će grad Zagreb financirati izgradnju nepotrebnog, skupog i štetnog centra za gospodarenje otpadom, kako još stvari stoje, još uvijek sa spalionicom, odnosno takozvanom energanom, koji je suprotan europskim preporukama Republici Hrvatskoj pa i gradu Zagrebu. O financiranju ovakvih projekata Europa neće razgovarati niti u tome učestvovati. Pokušaj svih lobija da se isti nastave ostaće bezuspješni. Zbog toga će ovako negospodarenje otpadom pasti na leđa i trošak građana grada Zagreba. Ovakav projekt danas za prikupljanje miješanog komunalnog otpada nema veze sa obećanom cirkularnom ekonomijom i zelenom tranzicijom koje možemo obećavalo u predizbornoj kampanji. Posebno upozoravamo na to da je sporazum grada Zagreba sa Zagrebačkom županijom o dovoženju smeća, svog smeća iz županije i grada Zagreba u Resnik još uvijek na snazi. Pitamo se zbog čega možemo nije inzistiralo ni neće raskinuti taj sporazum koji treba biti početak da se krene u jedno novo gospodarenje otpadom onako kako građani zaslužuju. Iz proračuna je vidljivo da će grad Zagreb nastaviti sortirnicu na Diokiju, takozvanu Bandićevu sortirnicu, koja ne postoji ni u kakvim planovima, koja je bila Bandićeva izmišljotina u korist interesne grupacije, to je posve jasno, koja bi trebala biti za 120 tisuća tona godišnje otpada, a grad Zagreb ima oko 40 tisuća odvojeno prikupljenog otpada godišnje. Ovakva sortirnica bi trebala koštati oko 400 milijuna kuna, zbog čega grad Zagreb treba, unatoč očekivanjima da će biti dio financiran iz europskih sredstava, prikupiti 100 milijuna kuna i o tome izdati jamstvo. Znači, ako se to ostvari, gradonačelnik se opasno razbacuje gradskim novcima, jer je ovakva sortirnica i mega objekti su besmisleni, a to je upravo i Europska komisija upozorila Hrvatsku.